Europska unija za najmlađe. Osmašima predstavljen rad srednje škole. Grad Zaprešić u povodu Europskog tjedna djece Zaprešićkih vrtića poklonio je predstavu Djevojčica i Roda. Glumci Merkuri teatra, Matija Škoman kao diplomat Europske unije i Jasmina Šogolj kao djevojčica koja predstavlja Hrvatsku, za zadatak su imali kroz igru i zabavu približiti najmlađima Europsku uniju. Pa evo, ovo je prva predstava kao ovakav projekt nastala u Hrvatskoj da poučava djecu, znači najmlađu tu generaciju vrtićke i nižih razreda osnovne škole, da ih poučava o pojmima vezanim uz Europsku uniju, odnosno da istakne neke ljepote prirodne, kulturna bogatstva Hrvatske u odnosu na ostale zemlje članice i zašto bi zapravo Hrvatska trebala ili ne bi možda trebala ući u Europsku uniju. Dan otvorenih vrata i projektna nastava na temu voda privukli su mnoge osmaše, osmašice i njihove nastavnike. Učenici su uz predavanje dobili brošure s informacijama o školi i 9 usmjerenja. Nakon predavanja uslijedio obilazak škole. S obzirom na to da je ovo jedina srednja škola na prostoru Zaprešića koja ima otprilike 60.000 stanovnika, mi smo se morali odlučiti i napraviti školu koja ima veći broj programa. Mi nažalost ne zadovoljavamo sve potrebe u ovom trenutku, jer otprilike 600 osmaša godišnje izlazi na području Zaprešićkog kraja, a mi možemo primiti između 220 i 230 učenika svake godine. Projektna nastava ove godine posvećena vodi, pa su učenici i profesori interdisciplinarnim pristupom obradili temu u 9 projekata. U povodu obilježavanja Europskog tjedna, dr. Znanosti Davor Božinović, državni tajnik za politička pitanja Ministarstva vanjskih poslova i europskih integracija Republike Hrvatske, održat će predavanje u petak 7. svibnja s početkom u 10 sati u prostorijama Visoke škole za poslovanje i upravljanje Baltazar Adam Krčelić. 7. svibnja Motoklub Ban organizira međunarodni moto susret na Zelangaju. Susret počinje u jutarnjim satima, a trajat će 2 dana. Utakmica 23. kola prve Hrvatske rukometne lige između ekipa Izgradnja Zaprešić i Novog Starog prvaka i osvajača kupa Podravka Vegeta odigrat će se 7. svibnja u dvorani Športsko-rekreacijskog centra Zaprešić s početkom u 18.30. 8. svibnja u sklopu obilježavanja Dana Europe grad Zaprešić u suradnji s televizijom Zaprešić otvorit će infopunkt na trgu Ivana Pavla II. Otvorenje počne u 11 sati, a uz nastup zaprešićkih mažuretkinje Puhačkog orkestra Zaprešić dijelit će se informativne brošure i lekcije o Europskoj uniji. Infopunkt će televizija Zaprešić koristiti kao mjesto na koje građani mogu doći postaviti pitanja gradskim službama, raznim institucijama i udrugama. Televizija Zaprešić od nadležnih će institucija tražiti odgovore te ih imitirati u sklopu svog programa. 6. županijska izložba cvijeća u organizaciji Zagrebačke županije i grada Zaprešića otvorit će se 14. svibnja u vršilnici Novih dvora. Izložba ostaje otvorena do nedjelje 16. svibnja. 14. svibnja u 19. sati u muzeju Matija Skurjeni otvorit će se izložba Rajske vrt gdje će svoje radove predstaviti 25 autora Naive. Drugi šaranski megakup Športsko-rekreacijskog centra Šaran u trajanju od 102 sata održat će se od 2. do 6. lipnja. Kotizacija je 5.000 kuna, a prijave i uplate vršit će se najkasnije do 15. svibnja. 3. demo festival udruge Arscena Zaprešić održavat će se svaku subotu u travnju i svibnju u Totembaru s početkom u 21 sat. Finalna večer održat će se 25. lipnja na Gradskom trgu.